Ljubilarna torta sastojci za fil, 500 ml slatke pavlake 250 g maskarpone sir 100 g šećera u prahu dva žumanceta za nadev, 400 g maline za filovanje, 200 g belog šlag krema i još 500 g plazma keksa po potrebi mleko priprema za fil. Mikserom umutiti žumanca sa šećerom u prahu, skuvati na pari te ostaviti da se ohlade. Mascarpone siru umutiti mikserom, dodati smesu od žumanaca i šećera i izmiksati. Zasebno mikserom umutiti slatku pavlaku u čvrst šlag, sastaviti sa smesom od žumanaca i dobro umutiti mikserom, kako bi se svi sastojci sjedinili. Plazma keks kratko provlačiti kroz mlako mleko i poređati na tacnu. Premazati filom, rasporediti maline. Naneti tanji sloj fila, postupak ponoviti još jednom, plazma keks kratko provući kroz mlako mleko i rasporediti preko fila. Šlag kremu umutiti po uputstvu sa kesice i nafilovati tortu. Dekorisati po svom izboru, tortu seći na parčat željene veličine, servirati i poslužiti. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subskrajbe.